Pozdrav! Zadnji put govorili smo općenito o pridjevima, definirali smo pridjeve kao vrste riječi i rekli smo da su to riječi koje odgovaraju na pitanje čije je što, kako je što i od čega je što. Tad smo spomenuli i da pridjevi koji su u muškom i srednjem rodu mogu imati neodređeni i određeni oblik. Danas ćemo detaljnije govoriti o uporabi neodređenog i određenog oblika pridjeva. Da bih zornije pokazala kad upotrebljavamo jedan, a kad drugi oblik, pokušala sam smisliti pričicu o jednom kaputu koji je crven. Dakle, u rečenici kupila sam crven kaput, pridjev je crven i on stoji ispred imenice kaput. On je ovdje u neodređenom obliku zbog toga što ovaj kaput spominjemo prvi puta i što još uvijek ne znamo ništa o njemu. Kaput je crven. U ovoj rečenici pridjev crven također je u neodređenom obliku. On je ovdje dio imenskog predikata, jer s glagolom biti kao imenska riječ čini imenski predikat. Znači, predikat je crven. Kad je pridjev dio imenskog predikata, on uvijek treba biti u neodređenom obliku. Dakle, pogrešno bi bilo reći kaput je crveni. U rečenici sličan je majnu kaputu, pridjev je majnu. To je posvojni pridjev, za razliku od pridjeva crven koji je opisni. I ovaj posvojni pridjev također je u neodređenom obliku. U rečenici drugačije od očeva kaputa, pridjev je očeva, on je također posvojni pridjev, jer označava da kaput pripada ocu, i on je u neodređenom obliku. Posvojni su pridjevi uvijek u neodređenom obliku i tako ih treba upotrebljavati. Pogrešno bi bilo reći sličan je majnom kaputu ili drugačiji je od očevog kaputa. Ova upotreba je pravilna. Znači, kod posvojnih pridjeva rabimo neodređeni oblik. Na drugoj strani prikazane su situacije u kojima rabimo određeni oblik pridjeva. U rečenici volim svoj crveni kaput. Kaput nam je već poznat, znamo da pripada nama i on je ovdje u određenom obliku. Crveni. Dobio je nastavak i. Taj crveni kaput mi je najdraži. Kad ispred pridjeva koristimo pokaznu zamjenicu, pridjev treba biti u određenom obliku. On ovdje također ima nastavak i glasi crven. Dakle, pridjevi koji su u muškom i srednjem rodu mogu imati dva oblika. To su neodređeni i određeni. Neodređeni oblik pridjeva rabimo kad nešto prvi put spominjemo, kad je taj pridjev dio imenskog predikata ili kad se radi o posvojnom pridjevu. Dok određeni oblik rabimo kad nam je nešto već poznato ili kad se ispred tog pridjeva nalazi pokazna zamjenica. Neodređeni pridjevi sklanjaju se po imenskoj deklinaciji, a određeni pridjevi sklanjaju se po pridjevskoj deklinaciji. O tome detaljnije u sljedećem videu. Hvala.